Od 16 osoba koje su jučer uhićene na području općina Bratunac i Srebrenica, samo su Mevla M, Nana maloljetne djevojčice i Slavko Stojanović zvani Cakan zadržani u pritvoru. Oni se dovode u svezu sa izvršenjem kaznenih djela spolno nasilje nad djetetom i trgovinom ljudima radi vršenja prostitucije. Mevla M, Nana maloljetne zlostavljane djevojke i Slavko Stojanović zvani Cakan saslušani su u okružnom tužilaštvu Bijeljina. Protiv njih nadležni tužilac zatražio je pritvor. To su lice sa inicijalima MM i SS zbog osnova sumnje da su počinili krivično djelo trgovina ljudima radi vršenja prostitucije iz člana 198 KZRS. Razlog zbog kojih se traži određivanje pritvora je što se tužilac smatra da bi njihovo puštanje na slobodu predstavljalo stvarnu prijetnju za javni red i mir. Od 16 privedenih osoba, 14 je pušteno, jer je tužilaštvo ocijenilo da ne postoje razlozi za njihovo zadržavanje u pritvoru. Istraga će dalje biti nastavljena. Tužilac će donijeti odluku konačno nakon prikupanja svih dokaza i nakon okončanja istrage. Interesiralo nas je da li je maloljetna djevojka na adekvatan način zbrinuta. Ona je u sigurnoj kući. Na području Bijelja. Koja je to sigurna kuća? Ne mogu vam sad tačno reći da li je to sigurna kuća, kako se zove i tačno ne mogu vam to da kažem. To je sad u proceduri Centra za socijalni rad. U tužilaštvu nisu željeli komentarisati činjenicu da su ovaj slučaj umiješani profesori Srednje mješovite škole iz Bratunca, kao i ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Sadik Ahmetović, te zamjenik načelnika općine Srebrenica Čamil Duraković. No, zato smo zatražili komentar Durakovićevog advokata Šabana Mujčinovića. U toku istrage mi ćemo dokazima potvrditi i dokazati da gospodin Čamil Duraković ni po čemu, niti na bilo koji način nije umiješan u ovu krivično-pravnu stvar. U sigurnoj kući Lara u Bijeljini tvrde da nisu imali nikakav kontakt sa maloljetnom djevojkom MM iz Bratunca. Otkrivanjem takvog slučaja uopće nisu iznenađeni. Imali smo slučaj Darvinta, imamo istragu koja se vodi u Banovićima, imali smo slučaj jedan u Brčkom i više pojedinačnih incidenata koji govori da se nažalost trgovci ljudima okreću najranjivijoj kategoriji stanovništva, to je siromašnim djevojkama iz socijalno problematičnih sredina i socijalno problematičnih porodica. Odluka Okružnog suda u Bijeljini o određivanju mjere pritvora Mevli M i Slavku Stojanoviću bit će poznata sutra.